Svima dobar dan, dobrodošli na ovaj naš posljednji webinar razgovora četvrtkom Thursday Creative Talks. Danas, kao što znate, nije četvrtak, pa se ispričavam ako sam vas zbunila, ali evo što se tiče ovog našeg sastanka malo smo kršili sva ona pravila koje smo do sad imali tijekom ovih naših webinara, tijekom kojih smo htjeli porazgovarati s raznim govornicima o tematikama esencijalna važnost za klimu u Jadranskoj regiji. Morali smo pomaknuti tjedan dana jer prošli tjedan je bilo sve previše komplicirano zbog završne konferencije i morali smo malo održati nešto ranije taj sastanak, ne u četvrtak već u srijedu, jer inače govornici nisu bili raspoloživi, ali svejedno nam je drago što smo se našli danas tijekom ovog našeg posljednjeg sastanka. Željeli smo razgovarati o rješenjima za učinkovito upravljanje kako bismo zagarantirali da politike za zaštitu klime se i primjenjuju. Naš gost je Roberto Montanari i on je jedan od autora obalnog plana, odnosno strategije za regiju Emilija Romanja. On će nam ispričati i govoriti o nekim pravilima i mjerama koje su donijeti kako bi se ta strategija zaista primjenjivala i postala bi konkretna promjena. Kasnije će nam govoriti o takvim iskustvima. Zamolili smo sudionike da nam oni predlože njihova rješenja, to što oni smatraju korisnim i kasnije ćete čuti jedan od odgovora koji smo dobili, ali htjela bih predstaviti i neke druge primjere općenito u Europi što se tiče takvih iskustva s klimatskim politikama. Ali imam nekih tehničkih problema sa svojom prezentacijom. Za sve one koji su nas već pratili tijekom drugih 7 webinara prije ovoga, reći ću vam nešto što vam je već ultra poznato. Govorimo o projektu Create, u sklopu kojeg se organiziraju ti webinare. To je projekt s lead partnerom u sklopu programa suradnje Italije i Hrvatske koji proučava zapravo sve ono što je rezultat drugih projekata financiranih od strane Europske unije kako bismo sve to znanje učinili pristupačnim završnim dionicima i korisnicima. Sakupili smo iskustva iz raznih projekata, osim onih koji su prikazani na ovom slajdu. Posljednjih nekoliko godina u sklopu suradnje Italije i Hrvatske, dakle što je učinjeno za prilagodbu klimatskim promjenama. Analizirali smo i započeli smo s tom analizom 1. lipnja 2022. Nećemo završiti 31.6. već 30.6. jer lipanj ima samo 30 dana, dakle za 8 dana. 8 partnera, 4 partnera u Italiji, osim nas iz Euromediteranskog centra za klimatske promjene. Tu je i sveučilište u Venecije, fakultet arhitekture, CNL sa sjedištem u Veneciji, regija Abruzzo s druge strane, na druge obali Jadrana. Naši partneri su PAPRAKO, odnosno UNEP, MAP, Institut za oceanografiju i ribarstvo sa sjedištem u Splitu, Splitsko-dalmatinska županija i još jedna organizacija koja podržava općine općenito u strateškom planiranju. Što smo učinili tijekom prošle godine?
evo to što sad vidjeti. Dakle, imali smo te naše webinare, kreativne razgovore četvrtkom. Odradili smo cijeli popis sakupljenog znanja putem intervjua sa predstavnicima raznih projekata. Imamo tu sad priručnik prilagodbe klimatskim promjenama. Imali smo radionice i u jednoj i u drugoj državi kako bismo zapravo što bolje proučili implikacije upravljanja koji su problemi i slično i koji su specifični za jednu i za drugu državu. Osmislili smo Jadransku nagradu za prilagodbu i prije tjedan dana smo tu nagradu i uručili tijekom naše završne konferencije i sada radimo na idejni projekat za programatsko razdoblje koje slijedi. Kao što sam već rekla, evo, ta nagrada Adriatic Adaptation Award je naša ideja kako bismo dali zapravo vidljivost inicijativama na regionalnoj razini, inicijativama za prilagodbu koje nam pokazuju da je moguće uistinu djelovati. Teško je, ima jako puno prepreka, ali nešto se može i napraviti. Tu smo nagradili 4 inicijative u sklopu šire skupine. I evo, ovo je predstavnica grada Pula koja je započela s eksperimentiranjem i primjenom rješenja protiv poplava u urbanom središtu i ta strategija integrirana kao obvezna mjera u sklopu urbanističkog plana. Dakle, te mjere se prate i primjenjuju od sad nadalje uvijek s prirodnim rješenjima, dakle upotrebljavaju se prirodna rješenja. Osim toga nagradili smo i obalnu strategiju regije Emilia-Romagna. Razlozi su mnogi, ali čućete o tome nešto kasnije jer Roberto će nam nešto reći o tome, on je jedan od današnjih govornika. Tijekom naših kreativnih razgovora četvrtkom govorili smo o mogućnostima financiranja u planiranju za obalne regije, pogotovo na Jadranskom bazenu, o marine special planning, dakle o pomorskom prostornom planiranju, monitoriranju, o sinergijama, o komunikaciji i evo sada s jedan dana zakašnjenja govorit ćemo o governance, odnosno upravljanju i to je naš posljednji sastanak. Svi ti sastanci su snimljeni i možete ih pogledati, odnosno poslušati na našem YouTube kanalu Create Climate Responsive, dakle YouTube Monkey Create Climate Responsive, to je naš kanal na YouTube-u. I na kojem možete naći i prijevod tih webinara. Možete nas naći na Twitteru, na Facebooku, na Instagramu, LinkedInu, TikToku. I naravno, evo, naša službena web stranica u sklopu projekta italycroatia.eu kroz Create. Dakle, toliko o projektu Create. Već sam previše vremena iskoristila, da ću sad riječ Dariji koja će nam govoriti o upravljanju i zašto nam je to toliko bitno. Hvala. Evo ja samo da podijelim moj ekran. Si vede? Mio scherma. Lo vedete? Sì. Ok. Sì. Ja ću vam danas govoriti o ovom konceptu governance. Zapravo mi smo zaključili da za ovaj koncept nemamo dobru riječ, ni u hrvatskom ni u talijanskom jeziku, i stoga smo zadržali pojam governance, nadajući se da će s vremenom on ući u praksu, isto kao što je ušao na primjer i management. Governance zapravo se radi o odnosima između institucija,
o procesima i običajima koji definiraju kako se moć realizira, o načinima kako se odlučuje o temama od javnog i od privatnog interesa i o načinima kako građani i drugi akteri daju svoj glas. Puno se tu radi o odlukama. Znači, tko ima moć, tko ima autoritet, tko ima odgovornost da donese odluku. Kako se donose odluke? Kako drugi akteri čine da se njihov glas čuje? Koliko su efektivne i efikasne te odluke? Kako se efekti provedenih odluka zapravo procjenjuju? I koliko držimo odgovornima one donositelje odluka koji su ih donijeli? Što governance nije? Governance nije management, to nije upravljanje, to su povezani fenomeni, ali nisu isti. Management zapravo bi trebao informirati governance, a governance bi trebala voditi zapravo management. Governance je potpuno o dugoročnim stvarima. Ona je prije svega o izgradnji odnosa, prije svega o izgradnji povjerenja, o stvaranju podrške zajednice, o stvaranju angažmana zajednice i na kraju o zapravo realizaciji aktivnosti i rezultata koje smo se prethodno dogovorili. Governance se kaže da je uvijek work in progress, zato što je okoliš u kojem se ona događa zapravo jako dinamičan. Stalno se mijenja legislativa na nacionalnoj razini, na supranacionalnoj razini. Stalno se mijenjaju također i vlade i vladajući, i političke strukture, kako opet na svim razinama vlasti. Znači, u toj stalnoj promjeni potrebno je stvoriti nekakav kontinuitet. I ovaj proces governance zapravo isto tako cijeli kružan proces i on nema nekakav početak ili kraj. Zapravo je on, eto, ko što rekoh, stalno work in progress. Pri tome nam je još jedna poteškoća što se često događa da zapravo za ovakve inicijative, iako nije nužno potrebno nekako veliko financiranje, ipak se često događa da ga nema dovoljno, pa se onda stvaraju nekakve nestabilnosti u tom procesu governance-a. Governance podrazumijeva i opipljive i neopipljive načine i procese koji se događaju dok se odlučuje o nečemu i u svojoj srži ona je zapravo sastavljena od različitih odbora i vijeća, jer je kroz njih najlakše zapravo povezati governance sa managementom. Evo, Paprak je o tome izdao jednu publikaciju koju možete naći na našim stranicama. Sad malo, zašto je uloga governance zapravo centralna u akciji za klimu? Danas se nalazimo u točci u kojoj imamo najveće koncentracije CO2 u zadnja 2 milijuna godina. I to se dogodilo u zadnjih 70 godina. 2 milijuna godina. Pariškim sporazumom s kojim smo se dogovorili da ograničimo porast temperature na 1,5 stupanj Celzijusovi, trebalo bi slijediti ovu plavu krivulju o proizvodnji, odnosno emisijama CO2. Međutim, ako gledamo, to je za 1,5 stupanja, zelena bi bila za 2 stupnja. Ali ako gledamo koji su planovi proizvodnje iz fosilnih goriva zemalja, to je ova crvena krivulja. I time vam je jasno koliko je zapravo hitno, važno i veliko ono što nas čeka. IPCC je između ostaloga 2019. u izvještaju 1,5 stupnjeva Celzijusa objavio ovaj dijagram koji se meni to jako sviđa pa ga često citiram, iz kojega se vidi najveći problemi zapravo za različite sustave i tamo gdje vidite ljubičasto, tu su najveći problemi. Znači imamo u prvom redu su to koralji, koraljni grebeni, zatim Arktik i zatim obalne poplave. Ako gledamo gdje su ljudi, gdje je populacija, to su obalne poplave. Zapravo će obalna područja biti vjerovatno među najugroženijima na svijetu što se tiče klimatskih promjena. Izračuni o štetama od obalnih poplava i od rizika kažu da će ovaj rizik rasti u svim EU zemljama i pri tome je Italija na 3. mjestu. Što se tiče Hrvatske, koja ima strmu obalu, pa nekako mi mislimo da nije tako strašno, izračuni pokazuju da je po udjelu u našem GDP-u, mi smo na 6. mjestu od svih europskih zemalja. Po udjelu od troškova i šteta od obalnih poplava. I što sada? Znači, još uvijek možemo postići ciljeve koje smo dogovorili Pariškim sporazumom, ali potrebna nam je ogromna transformacija. Emisije moramo srezati za 45%
da bi došli do neto nule oko 2050. A to znači da moramo promijeniti način na koji proizvodimo energiju na prvom mjestu, zatim način na koji poslujemo, način na koji gradimo naše gradove, način na koji se krećemo, način na koji se hranimo. Dakle, potrebna je sustavna zelena transformacija čitavoga društva. Da bismo to uspjeli, stvarno je potrebno partnerstvo za ciljeve. Međutim, potrebna je sustavna transformacija. Dakle, governance je na centralnom mjestu te transformacije. Ovo su slajdovi koje sam pokazala nedavno u našem webinaru na temu komunikacija, gdje sam govorila koliko je komunikacija ključna. I ona zapravo zaista je, jer mi sada imamo ove male zelena svjetla, neke male dobre prakse. Imamo ove razne aktere u našem društvu, aktere života, recimo. I te linije komunikacije su sada prilično ograničene. Imamo te IPCC izvještaje koje idu tako do svih nas i to je nešto što se malo odjekne u medijima pa zamre. Međutim, u isto to vrijeme događa se te planovi proizvodnje fosilnih goriva i događaju se svakog dana, svakog sata, svakog minute CO2 emisije. Dakle, potrebna nam je zapravo svijest o ovoj promjeni koju moramo napraviti i potrebno je da sudjelujemo svi i čim prije. Jel? Par primjera o tome kako governance djeluje, recimo, koji su nekakvi primjeri koje smo mi ovdje izabrali. Recimo, prvo počevši od naših primjera ovdje u Hrvatskoj, znači ovaj plan obalni plan za Šibensko-kninsku županiju izrađen je 15. godine, usvojen 16. u županiji i tim planom ustanovljeno je ovo županijsko vijeće za integralno upravljanje obalnim područjem. Mi smo tada provodili ovu metodu Climagine, to je jedna participativna metoda kojom smo pokušali identificirati sve suštinske dimenzije održivosti u županiji i tako smo i ove predstavnike zapravo na kraju shvatili da su predstavnici koje smo odabrali u ovo vijeće prilično dobro odgovaraju tim suštinskim dimenzijama održivosti. Jer klima i akcija za klimu ne živi negdje odvojeno. Ona je dio svega ovoga što nam se događa s prirodom, zato je još složenije i još teže zapravo je na pravi način uhvatiti se u koštac s ovim problemom. Šibensko-kninska županija ima i svoje administrativno vijeće, koje je partnersko vijeće koje županije inače stvaraju da bi imale suradnju sa svojim gradovima, znači sa svojom nižom razinom, i u Šibeniku smo predložili ovo savjetodavno vijeće, nažalost ono nije nikad zaživjelo. No međutim, evo od prošle godine i Splitsko-dalmatinska županija ima svoj obalni plan, usvojen je u županiji i to jednoglasno, i ona je, Splitska županija je napravila savjetodavno vijeće u kojemu zaista sjede predstavnici sveučilišta, znači znanosti, predstavnici biznis sektora, što je upravo izvrsno jako teško inače dobiti ih, i predstavnici udruga, što isto nismo uspjeli u Šibensko-kninskoj jer tamo je cijela ta scena civilnog društva slabija nego u našoj županiji, tako da u Splitu tu imamo zaista jedno snažno savjetodavno vijeće i ovaj odbor za provedbu ovoga plana je počeo vrlo dobro s radom, ovaj županijski odbor. Također Splitska županija ima i svoje partnersko vijeće u kojemu su gradovi i općine i tu se isto pojavila jedna vrlo zanimljiva inicijativa kojom je županija pozvala gradove i općine da predlože one projekte za financiranje koji su zapravo izašli kao prioriteti u obalnom planu. Jedna je zanimljivost da je recimo u Splitsko-dalmatinskoj županiji ovaj rad predvodio odjel za turizam i pomorstvo, dok je u Šibeniku to bio odjel za komunalno i okoliš. I zapravo jedan i drugi odjel su kao jedni od uključenih bili legitimni da predvode ovakvu jednu inicijativu. Splitsko-dalmatinska županija je korak ispred i po tome što ima platformu za integralno upravljanje obalnim područjem, odnosno ima svoju platformu Pomorsko je dobro na kojoj možete prijaviti i nelegalnu gradnju. Dakle, ideja je da u budućnosti ova platforma bude centralno mjesto za zapravo provedbu i plana i inače za provedbu ostalih poslova upravljanja obalnim područjem. Jedan primjer kojega ja jako volim, a sasvim je daleko, to je Novi Zeland. Na Novom Zelandu se već 20-ak godina ozbiljno su se uhvatili u koštac sa prilagodbom na ove klimatske promjene koje pogađaju njihove obale, pa su tako zapravo napravili i nacionalne smjernice za lokalne razine
o prilagodbi na obalne hazarde. I također jako zanimljivo da je taj nacionalni guidance jedan živi dokument. Evo, tako smo se dogovarali u Splitsko-dalmatinskoj županiji da njihov obalni plan bude također razumljen, percipiran kao jedan živi dokument. Naime, evo, u zadnjih 10 godina izašlo je 5, 6, 7 izvješća od IPCC-a, ne ovih assessment, nego manjih dijelova izvješća assessment reporta, i gotovo svaki je imao prvu poruku: stvari su gore nego što smo mislili i promjene se događaju brže nego što smo mislili. Evo, jučer i na jednom seminaru zapravo se govori da ne bi trebalo više se uopće toliko hvatati za vrijeme, već za nekakve signale da se promjena događa, jer se promjena događa, stalno vidimo, brže nego što smo mislili da će se događati. U Novom Zelandu imaju nacionalnu politiku za obalu, imaju i komisiju, imaju i adaptacijski plan od prošle godine, pa im je utoliko lakše jer je ova integracija od nacionalnog, regionalnog i lokalnog razine zaista presudno važna. U Novom Zelandu poduzeli su jedan pristup kojega mi također zastupamo, a on se zove Dynamic Adaptive Policy Pathways. I taj pristup je zapravo osvojio, ajde reći ćemo tako, osvojio svijet s ovom jednostavnom metro kartom koja vam pokazuje zapravo taj nekakav, recimo sad, horizont od 100 godina i zapravo nam daje tu poruku da mi ne moramo danas poduzeti rješenja za 2100. Ali mi moramo razmišljati u tom horizontu i moramo prepoznati koji su to signali kada ono rješenje koje mi imamo danas više neće biti dovoljno i kada ćemo preći na neku sljedeću strategiju. Zapravo jako teško razmišljati dugoročno, jako teško razmišljati pogotovo tako dalekim horizontima. Ovaj način, ova metro mapa nam nekako eto svima pomaže da se zapravo fokusiramo na te nekakve thresholde, na te neke signale u budućnosti koji će biti znak da je potrebno poduzeti drugačiju strategiju. Međutim, tu drugačiju strategiju ne možemo poduzeti tad kad se signal dogodi. Naša strategija mora biti spremna i pripremljena da bi ona stupila na snagu onda kada je signal, odnosno promjena, nastupila. Ovo je jedan slajd od gospodina Simona Bentala, koji je project manager ovoga strategije za Hawke's Bay, Clifton to Tangoyo strategy, koja je izrađena evo prije par godina i ovdje se radi zapravo o jednom zajedničkom pothvatu regionalne vlasti, distrikta i grada. Ovdje vidite na slajdovima te sve lokacije. Oni imaju svoj joint committee, imaju svoga project menadžera i ono što je najvažnije na Novom Zelandu, u kojemu se ima dosta zapravo dijelova Novog Zelanda, regija koje su ovako poduzele svoje obalne strategije ili obalne planove, kod njih je centralni taj community panel. Evo, i oni isto također vide zapravo kolika je ta važnost tih lokalnih, podrška lokalne zajednice za pripremu i kasnije za realizaciju strategije ili plana. Pa su u Hawke's Bayu našli da im je community engagement, znači angažman zajednice, bio kritičan i centralni za razvoj strategije. Također su zaključili da im je fleksibilni governance i jedna atmosfera suradnje doprinijela da se stvori povjerenje između njih, da su uspjeli u svoju strategiju uključiti znanost i znanost i tehničku znanost, recimo to tako, i lokalnu i onu starosjedilačko znanje. Također kao ključna pitanja oni su tada zapravo postavili i zaključili da su kako će se zaštititi i tko će voditi taj proces prilagodbe i tko će za njega platiti na kraju. Ovo je jedan prikaz kako izgleda jedno rješenje dobiveno ovom metodom metro mape. Znači, sada imate jedan horizont. Za 20 godina imamo jednu soluciju. Od 20 do 50 može još uvijek ta solucija po ovom scenariju. A tu imamo nekoliko scenarija. I na kraju zapravo, evo, na tom webinaru kojega sad ponovo spominjem, koji je bio sinoć, na kojem se prezentirala situacija iz Kalifornije, su zaključili da je konačno sve ceste vode u managed retreat. Dakle, sve su te naše strategije negdje, međutim, sea level rise nažalost je najsporiji fenomen i onaj koji ga je najteže zaustaviti. I kad gledamo u budućnost,
potrebno je imati dugačke horizonte na umu. Ovaj Clifton Totongayo Coastal Hazard Strategy također ima svoj website, ima svoj Facebook, tako da možete malo ih upratiti na ovoj adresi, imaju svoj newsletter pa vas mogu i obavještavati, možete ovako iz daljine malo sudjelovati, motriti šta se kod njih događa. Oni su zaključili da su se susreli sa dvije glavne prepreke. I to su prepreke zapravo kako će se to financirati, kako će se prilagodba financirati i tko će voditi prilagodbu. Evo ja ove sad prepreke ovdje ističem opet iz aspekta governansa. Njihov je tim mislio da će ih ove prepreke da će ih trajati nekih 6 mjeseci dok ih oni ne razriješe, trajalo je 2 godine. Znači to su jako teška centralna pitanja. Tko će voditi i kako ćemo se financirati. Ono što su oni našli kao rješenja, to je prijedlog da se osnuje jedan fond za doprinose za obalu, u kojem će oni imati zapravo već od sada krenuti sa štednjom za budućnost, a taj model će dijelom i financirati provedbu dogovorenih mjera prilagodbe. Osim toga, napravili su jedan pregled eksternih mogućnosti financiranja i zaključili su da je po tome najbolje da ih vodi regija koja je imala i financijske i ljudske kapacitete zapravo da bude recimo da predvodi ovu prilagodbu. Oni su potpisali memorandum tranzicije takozvani, a taj model fonda će biti spreman ovo ljeto. Dakle, to su stvari koje su baš super aktualne. Sad bi ja ovo opet povezala s onim što smo mi imali situaciju znači u Šibensko-kninskoj županiji, u Splitsko-dalmatinskoj. Recimo da mi se čini da je u Splitsko-dalmatinskoj ta suradnja između lokalne i županijske razine ima veće šanse da bude uspješnija nego što je bila u Šibensko-kninskoj, nego što jest možda, ne znam, sad više nisam toliko u tijeku, u Šibensko-kninskoj, ali važno je znači imati tu suradnju i sa gradovima i sa županijom, nekim regionalnom razinom i sa nacionalnom razinom, jer je prilagodba jako skupa. Užasno je skupa i ako želite da sudjeluju sve razine, onda je jasno da moramo imati zajedničke prioritete. Znači zajednički moramo odlučiti gdje su prioriteti i kako ćemo to financirati. Ovo je sad jedan primjer koji nije baš, prije nego što zaključim, htjela sam ga spomenuti, nije baš sasvim governance u smislu da se radi o nekoj konkretnoj razini, ali je jako vrijedan primjer suradnje, jer mislim da u ovako dinamičnim promjenama koje su ispred nas, stvarno je nužno da nas vodi znanost i znanje. I recimo u Italiji imate svoju grupu nacionalnu, di ricerca per la ricerca sull'ambiente costiero, znači grupu istraživača koji se bave obalom, koji djeluju već isto 20 godina, imaju svoje konferencije, imaju svoje časopise. Za vrijeme korona imali su i svoje webinare, ja sam sudjelovala na nekim webinarima i to je zaista vrijedno iskustvo, jer je to iskustvo s terena, iz prakse presudno važno. Tu je i njihov website, imaju svoj Facebook, a evo spominjala sam par puta tu konferenciju koja je bila sinoć u kasnim noćnim satima, zato što je vode iz San Francisca zapravo ovu mrežu practitionera, znači ljudi koji provode na terenu planove strategije prilagodbe. Ovdje se uglavnom radi o ovom pristupu DAP koji sam spomenula s tom metromapom. Znači ona se radi i u Americi i na Novom Zelandu i diljem svijeta i ljudi koji provode na terenu imaju ovu svoju zajednicu koja još nije službeno niti pokrenuta. Do sada su bila 3 webinara izuzetno zanimljiva gdje možete direktno čuti znači iskustva s terena sa svih krajeva svijeta. I mislim da svi jedni od drugih možemo jako mnogo naučiti. Evo spomenula bi još i za kraj naš AdriAdapt website, znači to je platforma znanja o prilagodbi na koju mi spremamo sve ove webinare koje je Margareta spomenula na početku. Kada projekt Create završi ovaj petak, ostaće nam ta platforma, ostaće naravno i Create website, ali na platformi AdriAdapt imate inspiraciju za prilagodbu, 43 različite opcije, 11 različitih slučajeva iz prakse, a vjerujemo da će ih u budućnosti biti još i više i sad već preko 60 različitih snimki od ovih naših webinara pa do drugih intervjua sa raznim ljudima koji su se bavili ovom problematikom na terenu. Za kraj, evo, naš je zaključak da priprema obalnih planova je jedna izuzetna mogućnost za jačanje governansa, jer želimo da se ti obalni planovi zapravo pripremaju zajednički
sa autoritetima, sa onima ko je nadležan. Jer često se dogodi da se planovi pripreme od strane nekakvih eksperata koji jednom kada odu, planovi ostanu u ladicama. To nije više vrijeme za takve stvari, ja bih rekla. Znači, planovi se trebaju pripremati zajednički, oni koji upravljaju uz pomoć eksperata i uz pomoć zajednice, jer ono starosjedilačko, ono staro lokalno znanje je tu i može nam pomoći u mnogo problema s kojima se mi danas susrećemo. Kod ovih autoriteta, odnosno struktura upravljanja, presudna je važna integracija. Znači, potrebne su nam sve razine vlasti. Potrebna nam je nacionalna, regionalna i lokalna vlast, potrebna nam je naravno i Europska unija kao tu krovna institucija koja nas vodi također sa svojim strategijama i koja ima izvore financiranja koje još uvijek nisu za provedbu ovakvih velikih zahvata, ali očekujemo da će se u budućnosti i to biti tako, ali apsolutno je tu za postupke planiranja, izrada strategija, jer je potrebno mudro ulagati sredstva i ne ići prema takozvanoj maladaptaciji, odnosno lošoj adaptaciji koja neće vrijediti. Dakle, potrebno je da nas vodi znanje i to znanje mora biti interdisciplinarno. To je također od presudne važnosti jer je sve povezano na kraju. Znači, evo, kako rekoh, znači, ko-kreacija, zajednička kreacija obalnih planova je jedna mogućnost za izgradnju governansa i onda se pri tome stvara ono što je najvažnije, a to je povjerenje i odnos između zajednice koji su presudni za uspješnu implementaciju provedbu ovih dogovorenih planova i programa, jer u njima ima posla, vjerujte, za svih nas. Za kraj, 5 razloga zašto smatram da je governance zapravo u centru klimatske akcije. Kako ste vidjeli iz mojih slajdova i sami znate, potrebna nam je zaista sustavna zelena transformacija društva. Druga jedna stvar koja je također već potpuno jasna, iako nama to nikome nije drago, ali sada nam nesigurnosti dolaze u centar naše egzistencije i mi moramo naučiti živjeti, planirati i upravljati sa nesigurnostima. To znači da je potrebno da nas vodi znanost i znanje i potrebno je da imamo pristup koji je prilagodljiv, da smo u stanju revidirati svoj pristup kada vidimo da se stvari ne odvijaju kako smo mi mislili da će se odvijati, jer se stvari odvijaju puno lošije i brže nego što smo mi do sada mislili. Zatim potrebno će nam biti odlučivati o prioritetima i to će biti jako teško. Na primjer, ono što se pokazalo kad smo radili ove projekte u Hrvatskoj, izašlo je zapravo pitanje hoće li biti prioriteti tamo gdje za prilagodbu i za zaštitu, tamo gdje živi najveći broj ljudi ili tamo gdje imamo najveću materijalnu vrijednost, odnosno najveći broj nekretnina. Jer to je sasvim drugačija lista prioriteta. Potrebno je da budemo svi uključeni u odgovore na ovakva pitanja. Isto tako pitanje o leadershipu. Vidjeli ste u Šibensko-kninskoj to je okoliš, u Splitsko-dalmatinskoj to je pomorstvo i turizam. Negdje drugo to će možda biti neki drugi odjel, zašto ne i neki razvojni odjel, jer u biti, na primjer, razvojne agencije, one vode razvoj. Mi želimo održivi razvoj i potrebna nam je potpuna transformacija društva, dakle ima jako puno posla za razvojne agencije. Isto tako, zašto taj leadership ne bi bio i kružan, pa da se recimo vodstvo mijenja od godine do godine, pa da vidimo kako je koji odjel, kako je koja agencija, da vidimo kako su accountable decision makers, koliko je koji odjel napravio na provedbi ovakvih planova i strategija u kojoj su, nadamo se, svi bili uključeni. I na kraju, znači, treba ćemo odlučiti ko plaća i koliko plaća. A zapravo ove su inicijative užasno skupe i morat će platiti zapravo svi koji od njih imaju koristi. Stoga važno je da imamo prioritete i važno je da odlučimo zajednički gdje ćemo investirati kada, koliko, vođeni naravno znanjem. Evo, ja stavljam governance zapravo u centar ovoga našega SDG-eva, u centar našeg ciljeva održivog razvoja, jer je taj cilj 17 koji je zadnji partner za ciljeve, zapravo mislim da je on presudan o tome hoćemo li uspjeti ili nećemo. Eto, hvala vam. To bi bilo sve od mene. Hvala, Darija. Jako zanimljivo. Dobra, evo, slika
o tome što se sad događa i koji su prioriteti, na što moramo pripaziti. Mislim da će biti jako zanimljivo i ono što će nam ispričati Roberto na temelju svog iskustva u regiji Emilija Romagna. Evo Roberto, ispričavam se svima, nisam spomenula na početku da dvije osobe prevode, ako zapravo jedna osoba prevodi, ima tipka globusa dolje desno, možete izabrati jezik koji želite slušati. Ispričavam se još jednom što vam to nisam ranije spomenula. Da? Hvala Margareta i CMCC na pozivu na ovaj seminar. To je posljednji seminar, webinar u sklopu ovih naših razgovora četvrtkom i sudjelovala sam na nekima. Ne znam jesam li uspio podijeliti prezentaciju s vama. Ne znam zašto mi pokazuje da je prezentacija pauzirana, pa ću ponoviti postupak. Ranije smo sve isprobali i bilo u redu, ali eto, što ćemo. Eto. Isprobali, sve bilo u redu. Evo, ispričavam se još jednom. Ponovno ću pokušati podijeliti ekran. Sad vidite. Možda da povećati 100%. Evo, uspjeli. Hvala Margareta i Euromediteranskom centru za klimatske promjene na pozivu. Hvala Dari na zaista zanimljivoj prezentaciji o konceptima, o alatima i zaista zanimljiva i primjeri i smjernice vezano uz učinkovit governance što se tiče mojeg iskustva. Ja ću vam dati primjer u svojoj regiji Emilija Romagna. I govorit ću o onome što nastojimo činiti kako bismo imali djelotvornu governance na našem teritoriju. Upravo evo zbog kompleksnosti klimatskih pitanja i održivog razvoja, pitanja s kojima se moramo suočiti i moramo im pristupiti tako da definiramo evo, i damo sve veće mogućnosti za razmjenu znanja od strane raznih dionika i građana i kako bismo donosili odluke na što inkluzivnije mogući način. Dakle, sastajanje raznih dionika, naravno svi već to znamo, ali sudjelovanje je ključno u tim postupcima jer je sve to od esencijalne važnosti ako želimo imati uspješne strategije koje ćemo zajedno definirati. U regionalnom kontekstu, u regiji Emilija Romagna, evo, što se tiče tih tema, vidimo tradiciju
razmjene znanja koja je konsolidirana jer se evo stalno komunicira regionalni sektor, civilno društvo, sveučilišta i vlada na lokalnoj razini i to na različitim razinama. Tu imamo pakt za rad i klimu i eto, razne politike u tom sektoru koje su zajedno definirane i trenutno primjenjujemo i koristimo se raznim alatima kako bismo podržali inkluzivno donošenje odluka. Primjerice, ove godine prošle godine, ispričavam se, započeli smo se s novom platformom koja se naziva upravo participazione, sudjelovanje. Na temelju ranije platforme koje smo imamo forum za mlade, imamo observatori za sudjelovanje, imamo i savjetodavni odbor mladih sa skupštinama uz sudjelovanje upravo mlađeg dijela stanovništva i evo kao savjetodavni odbor u sklopu skupštine za politike mladih. Imamo i regionalnu agenciju iz 2018. koja je zamišljena da evo ohrabri zapravo sudjelovanje građana i da stimulira lokalne javne institucije putem financiranja upravo za razvoj javnih politika i razvoj sudjelovanja kako bi došlo do sve većeg broja dakle, sudionika od strane građanstva. Ali evo u svemu tome dolazi do raznih hitnih situacija, poplava, povećanja razine mora, izvanrednih dimenzija, a u zadnje vrijeme nisu niti toliko izvanredne jer se toliko često događaju, ali donose sve veće evo, situacije sukoba između građana i institucija i raznih dionika i aktera koji su u sukobu interesa kad raspravljaju o tim temama i upravo zbog toga još je veća potreba da dalje ojačamo te trenutke razmjene, slušanja, kako bismo imali bolju percepciju onoga što dionici trebaju, što građani trebaju i kako bismo dobili povratnu informaciju s njihove strane, njihove savjete, njihove preporuke, pogotovo što su zapravo interesi mladih. Evo, ovo su generalna načela i to otvorenost, odnosno komunikacija, pristupačnost informacija, ali i postupcima odlučivanja, sudjelovanje, razni predstavnici, uključivanje predstavnika od početka do kraja određenog postupka, odnosno donošenja određene politike, izvješćivanje, dati smjernice o ulogama i obvezama i dati povratnu informaciju o rezultatima, o sakupljenom znanju na učinkovit način. Eto, i to učinkovitost na pravo vrijeme, monitoriranje i procjena rezultata, ali također i uključivanje vlade i na raznim razinama. I dosljednost, dakle, dosljednost s razumljivim politikama koje su dosljedne, koje imaju jasno usmjerenje kroz integrirani pristup i zajednički
odgovornosti. Na temelju tih načela mi u našoj regiji, ali i što se tiče drugih regija u Italiji, događa se to isto. Imamo razne zakone o sudjelovanju, imamo razne alate za sudjelovanje zajednice i oni se odnose na razne razine sudjelovanja, prije svega dakle alati za informiranje i za građane prije svega kako bi oni dobili određeno znanje o aktivnostima u određenom kvartu, određenoj općini, pristup nekim administrativnoj ispravi, komunikacija s javnosti u sklopu javne uprave i tako dalje, operativni alati koji podupiru razvoj teritorijalnih politika koje su kompleksne i vezane uz prostorno i urbanističko planiranje i koji su zamišljeni više nekako za javnu upravu, ali uključuju i gospodarski sektor, razna udruženja, institucije za monitoriranje i tehnički alati za sudjelovanje. Dakle, alati koji su povezani uz postupke za odobrenje raznih planova, izvještaja, procjene utjecaja na okoliš i slično, i alati za inkluzivno sudjelovanje, aktivno sudjelovanje, koji su posebno promoviraju ih ne samo javne institucije, već i privatni subjekti i udruženja, i to su alati koji su dobrovoljne prirode, ali predstavljaju jednu veliku prednost za sve jer su puno fleksibilniji i prilagodljiviji, ali naravno evo u tom slučaju kad govorimo o upotrebi tih alata, ništa od toga nije obvezujuće, nije povezano uz nikakav zakon. Dakle, sve je to dobrovoljno, možete se koristiti tim alatima ili ne. No, kako bismo bili dosljedni i učinkoviti u svom radu, od esencijalne važnosti kvaliteta uključivanja i sudjelovanja zajednice, stvaranja povjerenja. Dakle, nastaviti na zajedničkom putu zajedno. Nemojte smatrati taj postupak sudjelovanja kao nešto što ima početak i kraj, već nešto što se nastavlja i razvija se zajedno s politikom, zajedno s određenom strategijom. Dakle, takav alat za sudjelovanje koji nije kodificiran u smislu zakonskih odredbi. Evo, s desne strane dajem vam nekoliko primjera našeg slučaja u regiji Emilia-Romagna gdje smo primijenili i iskoristili alate za aktivno sudjelovanje, plan za upravljanje poplavama i strategija za integrirano upravljanje i zaštitu priobalja uz dva posla, SEI i NONDA, to je prvi, i Che Cosa drugi. Pitanje koje se postavljamo, ali postavljamo i svima vama. Dakle, na raznim razinama dolazi do tog sudjelovanja sa istim ciljevima: podjela znanja, uključivanje građana i raznih dionika od samog početka postupka i tijekom cijelog postupka, ali i kasnije, i nastojanje da skupimo ideje, prijedloge koji su povezani sa sadašnjim stanjem, ali koje razmišljaju i o budućnosti, pogotovo kad govorimo o klimatskim promjenama, stvaranje novih mreža, novih partnerstava i
educirati na neki način, dakle pripremiti dionike, građane na takve tematike kako bi oni bili interaktivniji, dali više prijedloga kako bi se integrirali u taj postupak razvoja određenog alata, odnosno projekta i održati tu vezu i kod primjene takvih planova, takve politike ili alata, te poboljšanje istog. Kad ulazimo malo u specifične primjere, specifične slučajeva, evo, ovo je razvoj strategije GDAC. Započeli smo 2020 u sklopu projekta Adria Klim s raznim koracima, s internim sudjelovanjem, vanjskim sudjelovanjem interno putem naših ureda, 12 odjela u glavnim upravama u regionalnim agencijama za zaštitu okoliša i za razvoj teritorija. Tu smo stvorili tim sudjelovanja s podskupinom putem, dakle, naše zajednice za primjenjivanje u praksi tih politika sudjelovanja, ako postoji kod nas, i definirali smo naš zajednički put koji je započeo 2021. Imali smo tu razne radionice, razne različite trenutke za vrijeme razvijanja naše strategije. Dakle, zajedno smo projektirali tu strategiju, pripremali tu strategiju i evo 2022. kasnije imali smo još neke trenutke, razgovarali smo s javnosti i predstavili draft dokumenta i na kraju smo finalizirali cijeli postupak 2023. Dakle, evo sad smo aktivirali sustav monitoriranja strategije GDAC. I također imali smo još jedan participatorni trenutak, dakle 3 radionice, gdje smo imali veliko sudjelovanje i mlade generacije, evo, već su bile uključene i ranije, ali u ovom slučaju htjeli smo im se baš posvetiti, dakle 50% seniora, 50% juniora, razmišljaju se o onome što bi bio neki međugeneracijski pakt za zaštitu obale i primjenu strategije GDAC. Evo, samo na brzinu da vam objasnik koji je sadržaj ovih naših radionica, informacije o proračunu. Tu smo imali 20 osoba, 20 sudionika. Radili smo kasnije s manjim skupinama, ali uvijek je sudjelovanje bilo aktivno i evo, jer smo se kretali na zajedničkom tlu, dakle imali smo zajedničku viziju za našu buduću obalu i sve to online, jer evo bilo je vrijeme pandemije, ali bilo je jako učinkovito, jako lijepo i ljudi su se zaista uključili, sudionici su bili također zadovoljni, dakle išli smo na put prema budućnosti. Jedan scenarij je bio sve ono najgore što se može dogoditi, prava noćna mora. Drugi scenarij, pozitivni slučaj, gdje smo razmišljali o 2050. I onome što bi svi htjeli vidjeti na obali kroz ružičaste naočale. I to nam je omogućilo da definiramo kompletan niz ciljeva i akcija. Nakon ove prve plenarne radionice imali smo razne teritorijalne radionice, jedan za svaku obalnu pokrajinu i prije svega smo govorili o
kritičnostima i o mogućim intervencijama, što činiti. Evo, naravno, uvijek govorimo o održivom razvoju i primjenjivanju mjera za održivi razvoj, jer naravno smo uvijek razmišljali o budućnosti, ali uzimali i u obzir jesu li ideje i prijedlozi održivi za sve nas kad uzimamo u obzir promjenu mogućeg scenarija. Druga tema o upravljanju i korištenju plaža, neću ulaziti u detalje, jer evo sve vam je raspoloživo na našoj platformi. I treća tema, governance i suradnja, odnosno razmjena znanja kao metoda rada. Tu, evo, tko su glavni akteri, ko bi trebali biti sudionici, koji se alati trebaju upotrebljavati kako bi došlo do stvaranja kontinuiteta i kako bismo primjenjivali strategiju na primjeren način. I na kraju, posljednja radionica, uvijek u svibnju, koja se odnosi, evo, htjela pokazati koncentrat onoga što smo postigli, dakle definiranje zajednih ciljeva, tipologija akcija i smjernice za razvoj takvih mjera i definiranje takvih akcija. U studenom radna skupina je definirala prvi draft strategije i u studenom, dakle, smo imali još jednu plenarnu radionicu kako bismo finalizirali tu našu strategiju i tu smo opet iskoristili negativnu i pozitivnu viziju do 2050. Uzeli smo u obzir opet ova dva scenarija i definirali smo akcije i mjere, smjernice za primjenu takvih mjera, definirali koji su akteri koje treba uključiti, koje su uloge, koje su odgovornosti i rezultati su sakupljeni u 4 razne skupine, dakle akcije za prilog i tako dalje. Naravno, taj dokument smo integrirali, finalizirati i 2022. i dalje smo imali tu skicu, ali smo se konzultirali s javnosti. 2022. smo tek dobili našu novu platformu pod nazivom Partecipazione. Imali smo nove mogućnosti koje nam je davao Decidimp i ta naša platforma. Pa smo dobili razne komentare o onim dijelovima teksta koji se odnosi na pojedinačne akcije i mjere za primjenu i tu smo sakupili jako velik broj preporuka, komentara, postova i slično, te smo izdali rezultate u dokumentu za informiranje javnosti gdje smo naveli koji su prijedlozi, koji su odobreni, zašto su odobreni i tako dalje. I integrirali smo neko tih komentara u završni dokument koji je pripremljen i izdat u prosincu 2022. Evo, ovo zaista ukratko kako biste vidjeli koji je rezultat ovog našeg postupka sudjelovanja, 46 doprinosa, 36 prijedloga, 195 aktivnih aktera uključenih, vizualiziranje platforme i podataka o javnoj raspravi 2022. sa svim podacima o doprinosima i o prijedlozima. Evo, recimo samo 4 prijedloga nije bilo prihvatljivo, motivirali smo, naveli razloge zbog kojih nije se to moglo prihvatiti, evo, kako bi sve bilo transparentno.
Na ovom slajdu sam samo htio prikazati koji je referentni okvir za razvoj tih politika od preporuka iz 2002. pa sve do preporuka o inicijative Erosion, naše smjernice, Regija Emilia Romagna za priobalje iz 2005. Protokol Konvencije u Barceloni potpisan 2008. a na snazi iz 2011. plan za upravljanje rizikom poplavama na u posebnoj zoni ER, tak specifičan naziv, jer je tu specifična kritičnost zbog rijeke Pav, regionalni zakon o sudjelovanju, regionalna strategija za mitigaciju i prilagodbu o cijelom našem teritoriju koja je odobrena 2018. i predviđa plan strategije za upravljanje priobaljem, jedan od prvih alata koji moramo koristiti na temelju europske strategije i upravo europska strategija za prilagodbu klimatskim promjenama, agendu do 2030. regije Emilia Romagna s raznim ciljevima i nacionalni plan za prilagodbu klimatskim promjenama. I tu, evo, 2002. smo dobili taj dokument koji je bio pristupačan svima za konzultaciju. Kad govorimo o strategiji koje su 4 stupca, osloboditi prostore na obali kako bi plaže bilo oslobođenje od raznih struktura infrastruktura, dakle kako bismo imali buffer zonu za pomorske dinamike bez posebne štete okolišu, dakle predvidjeti tamo gdje je to potrebno, prilagodbu već postojećih infrastruktura, osiguravanja dovoljne prehrane, odnosno opskrbe sedimenata u obalnim sustavima, promoviranje integriranja odnosno troška obalnih rizika u sklopu postupaka odlučivanja koji se odnose na planiranje strategije za prilagodbu naše obale. Dakle, postoji mi određena metodologija kako bismo to postigli i posljednje, ali ne manje važno, održavanje sustav znanja koji je uvijek ažuriran, ne samo o promjenama na obali i o takvim dinamikama, već i o intervencijama koje su potrebne za obalni pojas, smanjenje osjetljivost obalnog teritorija, osiguravanje sigurnosti za unutarnji dio, osiguravanje održavanja integriteta obalnog pojasa, morfologije, ekosustava za buduće generacije, promoviranje održivog razvoja obalnog pojasa kad uzimamo u obzir ljudske aktivnosti, prevenirati, odnosno spriječiti ili smanjiti negativne utjecaje povećanja razine vode i raznih klimatskih promjena na obalni pojas, osiguravanje održivog upravljanja i korištenje raznih resursi, odnosno sedimenata offshore koji su nam uvijek potrebni i osiguravanje i dosljednosti između inicijativa i odluka na javnoj i na privatnoj razini koje se odnose na priobalni pojas. To je ono što mi želimo, naravno, svi, pogotovo kad govorimo o sustavu governansa. Evo, zaista, ukratko, ovo su glavne aktivnosti koje su predviđene s desne strane sadržaj dokumente strategije, a s lijeve strane srž same strategije sa
16 glavnih aktivnosti u 4 skupine i 66 mjera sveukupno, evo svaka pojedinačno. Definirano su uključeni akteri, tu imate generalni opis, opis pod mjera, pod aktivnosti. Kao što sam već govorio, 2023. kasnije smo dodatno dodatno krenuli s tim postupkom sudjelovanja. Uključili smo posebice mlade generacije, dakle 50% mladih, 50% seniora, mladi od 18 do 35 godina iz radnih sektora, neki koji su već radili u javnoj upravi, predstavnici radnih udruženja, udruga mladih, predstavnici ekonomskih aktivnosti svijeta istraživanja, kako bismo započeli s razmišljanjem i mladi i stari, jer evo, ja sam među starijima, ali treba spomenuti i stariju generaciju, kako bi svi razmišljali o načinima za implementaciju strategiju, dakle governance i suradnja, međugeneracijska suradnja u procesima prilagodbe klimatskim promjena za naše priobalje. Na koji način zajednički projektirati sustave i alate koji nisu konvencionalne naravi za komunikaciju, za sudjelovanje i monitoriranje i stalno poboljšanje znanja, dakle promoviranje stalnog postupka učenja i to na međugeneracijski koji razini, neka vrsta reverse mentoringa, tako reći. Dakle, ne samo smjernice i ta starija generacija koja naravno ima svoje iskustvo i treba nam, ali treba također pripaziti na viziju i na preporuke, možda laganije naravi, ali ponekad i učinkovitiji je prirode naših mladih koji su zaista evo uključeni. Roberto, evo naši prevoditelji nisu tu s nama cijeli dan, pa evo imamo još vremena za 2 pitanja. Evo da vam pokažem samo koji su prototipi rezultat našeg inovacijskog kampa, odnosno međugeneracijske razmjene. I posljednji slajd, što sada činimo kako bismo primijenili našu strategiju. Imamo sustav monitoriranja koji se odnosi na monitoriranje primijenjenih mjera, dakle provjeravat ćemo i s raznim lokalnim institucijama koje su smjernice i mjere koje su primijenjene i na koji su način ušle u konvencionalne alate i kako bismo provjerili koji su rezultati, kako bismo kasnije dali povratnu informaciju, izdali jednu publikaciju o tome na godišnjoj razini i eventualno izmijenili strategiju. Evo nas. Hvala, Roberto. Ispričavam se što sam te morala zaustaviti, ali evo mogli bismo nastaviti satima jer je zaista zanimljivo i ovo je prvi odgovor za neke od naših sudionika. Jedan od naših sudionika se odnosi na primjer iz Novog Zelanda koji se može primijeniti i na iskustvo u regiji Emilija Romanja, jer imamo malo takvih solucija u Italiji. Tražili smo od vas da nam date druga rješenja, vaša rješenja za sustave governansa
Iz Milana smo dobili dobar savjet, ali nažalost nemamo vremena da vam to pokažem. Ću jako kratko sažeti što su kritičnosti koje vidim u tim zanimljivim inicijativama o sudjelovanju. Dakle, stvaranje konkretnih aktivnosti za primjenu klimatskih promjena, ne radi se uvijek o prilagodbi. Dakle, inicijativa koja je nastala iz projekta Horizon dobila financiranje od strane posebne zaklade i nema sve elemente kontinuiteta o kojima nam je govorio Roberto i koji su jako bitni i koji su dio strategije uključivanja evo, regija Emilija Romanija uspjela u primjeni takvog plana. Što bi se savjetovali općini Milano kako bi takva njihova inicijativa poslala nešto slično onome što vi radite, kako bi dobila na kontinuitetu? Nisam uspio otvoriti link koji nam je Ana poslala, ali čuo sam da se govori o iskustvu u Milanu, o stalnim odborima u kojima građani su odabrani na temelju određene metode bez nekih restriktivnih kriterija, ali sad se baš i ne sjećam na koji način. Ostaju nekoliko mjeseci, možda 6 mjeseci i nakon toga se rotiraju, raspravljaju, sastaju se periodično i raspravljaju o primjeni raznih politika, o prijedlozima, ali i o primjeni onih politika koje su već odobrene. I čini mi se da je to jako lijepi primjer, jer evo, ne znam da li si to htjela naglasiti, ali to je i ono što i mi nastojimo činiti, dakle, sa tim našim savjetodavnim odborom, dakle, savjetodavni odbor za strategije prilagodbe za priobalje, dakle, kako bismo imali strategije koje će uključiti razne aktore, građane, udruženja, mlade, kako bismo raspravljali upravo o tome. Mi imamo našu strategiju koja definira što ćemo raditi, imamo već neke smjernice, a na temelju tih smjernica raspravljati, vidjeti gdje imamo prostora za poboljšanje. Da, evo, dobila sam informaciju da inicijativa o kojoj Ana govori je financirana od strane određene zaklade i financiranja za određene projekata, ali evo ni ja nisam baš siguran da se radi o istoj stvari. Dakle, savjetodavni odbor, ako kažeš da je stalni odbor, ako je tako, onda je već na dobrom putu. Drugi aspekt koji je jako važan za mene, htjela sam vam nešto predstaviti, ali moram skratiti, je problem da kad govorimo o klimatskim promjenama, tu imamo top-bottom smjer što se tiče proizvodnje podjele znanja, pogotovo klimatskih scenarija, do čega ne dolazi do lokalnoj razini, većinom barem. S druge strane imamo lokalnu razinu koja ima znanje, koje poznaje specifične osjetljive tokče, poznaje mreže ekonomske i tako dalje. Dakle, spojiti te dvije razine. Kako? Imamo razna rješenja u provinciji Barcelone za
imate strategiju za obalni dio, urbani dio i uvijek je regija posrednik, pokrajina je posrednik, pogotovo povezuje jako male općine, podupire ih u poduzimaju raznih aktivnosti. Naravno da grad Barcelona kao takav centar nema tu potrebu, ali ima jako puno manjih općina koje se moraju povezati. Ista stvar je primijenjena i u Irskoj gdje u sklopu strategije za prilagodbu klimatskim promjenama imamo 4 regionalne institucije ili središta koji povezuju stručnjake s raznim upravama i ti stručnjaci pomažu i uprave pomažu svim ostalim manjim općinama u smislu razmjene znanja, u definiranju, stavljanju napismeno planova koji se usredotočuju na razne teme, probleme priobalja. Ima još jedan centar koji se više bavi problemima unutrašnjosti, jedan centar koji se bavi problemima poplava rijeka i treći primjer je iskustvo unija, općina koji u nekim slučajevima zaista dobro funkcioniraju. Dakle, to je i također način suradnje kako bi smo riješili te potrebe manjih općina. Dakle, unija općina je nešto što regija zapravo promovira. Te manje općine spajaju razne usluge, ali ne samo to, nego dolazi do podjele znanja. Mi smo surađivali s regijom Valle del Savio i tamo je došlo do takve unije i vidimo takvu suradnju i u razvoju urbanističkih planova takvog teritorija. No, evo, takva iskustva su bitna, a ne htjela samo reći nešto o svom iskustvu u Milanu. Ana, ako želite. Evo, samo 2 riječi o našem iskustvu, jer u općini Milano imamo razne inicijative. Ono o kojoj sam htjela govoriti danas, Informarija, to je inicijativa takozvane co-creation, dakle suradnja za proizvodnju konkretnih solucija za strategiju koja je definirana u Milanu za smanjenje emisije CO2 i smanjenje onečišćenja. Drugo je oni stalni odbori, one stalne skupštine građana. To je na institucionaliziranoj razini, a takvi odbori imaju drugu funkciju. Tu imamo sudjelovanje građana koji se rotiraju svakih 6 mjeseci i pristup je drugčiji. Dakle, imamo ta 2 različita pristupa u takozvanom policy cycle i uloge takvih odbora i institucija su drugčije. Ali evo, nešto kao inovacijski kamp, odnosno innovation camp, gdje imamo prototipe, ideje, prijedloge za realizaciju specifičnih ideja. Da, upravo tako, identificirali smo zajednički izazov u našem planu za prilagodbu klimatskim promjenama i svi građani su mogli sudjelovati i zajedno smo predložili rješenja koja će se konkretno realizirati kroz 2 prototipa sa ciljem da iskomuniciramo građanima podatke o kvaliteti zraka u Milanu, a to je zaista jako bitna tema u općini.
I ne samo to, pa smo razvili dvije solucije, dva rješenja, ali ono što je bilo zanimljivo je da možemo ponoviti taj pristup takozvane co-creation i u drugim sektorima. Pa mislim da evo je zanimljivo za sve vas, jer se to može primjenjivati i u drugim sektorima razvoja općine. I odgovarate na ono pitanje općine Treviso, gdje smo imali natječaj za strategije klimatske promjene i za financiranje takvih strategija, ali smo imali poteškoća. Nažalost, ne znamo što se točno čita. Htio sam reći, evo, kako uključiti dionike sve više. Naravno, postoji infodani, u suradnji s predstavnicima političara, s gradonačelnikom, ali i evo, sve bi to trebalo biti aktivnije, dakle aktivno morate uključiti. Možda ponekad nam trebaju i neki stručnjaci kad nas poslušaju koje su naše potrebe, možda i evo neke stručne djelatnosti koje će nam dati dobro projektoru o tome kako ćemo uključiti dionike. Naravno, stvoriti taj kontinuitet, jer ako imamo natječaj, znači da postoji neko financiranje i taj novac treba biti iskorišten. Moramo definirati na precizan način kako ćemo intervenirati na razini općine. Ali to nije dovoljno. Trebamo uključiti sve dionike pomoću raznih tehnika, jer postoje stručnjaci za to. I ako imamo dovoljno financijskih sredstava, možda je i korisno obratiti se stručnjacima. Evo da, ja sam upravo ta koja je imala tu ulogu posrednika. Dakle, vi ste ti stručnjaci koji se aktivno promovirali. Da, to smo, dakle, mi. Evo, uključili potencijalno dionike u sklopu esencijalnog dijela razvijanja te politike. Dakle, mapirali smo dionike, kontaktirali ih na aktivan način. Dakle, možda nam fali neka veća aktivnost, proaktivnost na političkoj razini, jer treba pogledati kad imamo određeni natječaj koji su problemi. Općina je kod nas zaista dobro reagirala, pogotovo kad smo im predstavili naše rezultate, naša rješenja. Zaista su bili prisutni i poslušali što smo imali za reći u raznim aktivnostima. Recimo da evo ono što je originalno u našem projektu je ta co-creation, dakle kao pristup, kao konkretne aktivnosti za razvoj usluga i proizvoda za primjenu politika. Dakle, pravi pravcati alati za razmjenu znanja i to je dobar eksperiment za koji se nadamo da će se moći ponoviti. Meni je jako žao što vas moram prekinuti, ali naši prevoditelji, evo, hvala vam jer ste nam pomogli da govorimo dva jezika koja su poznata svim sudionicima. Ali evo, 1,5 sata vremena ovog posla je predugo za jednog prevoditelja. Ali ne bih htjela zaključiti bez da zahvalim svima onima koji su nas pratili i koji su bili s nama u prošlim
izdanjima, pogledajte naš YouTube kanal, pogledajte našu chat i dobit ćete link na YouTube video koji je upravo objavlja. Natalija Dunić je objavila taj video u kojem se objašnjava kako komunicirati o klimatskim promjenama ili drugim temama. To je kratki video, 10 minuta i zaista preporučujem ga svima i sad vas pozdravljam. Nadam se da ćemo ostati u kontaktu i po završetku projekta Create stojim vam na raspolaganju i drago će mi biti da nastavimo komunicirati kako bi došlo do novih inicijativa, da vidimo kako podijeliti ovo naše znanje. Darija? Pa dobro, za kraj, evo malo još da se čuje hrvatskog. Nismo imali hrvatskih pitanja. Ovo je kraj projekta Create. U petak zatvaramo. Da, sad slušajte, uključite vaše prevođenje. U petak zatvaramo i nadali smo se da će zapravo ovo što smo stvarali u jednu zajednicu praktikanata. Sad, kao što smo već i rekli, financiranja se završavaju i vidjet ćemo kako će to biti. Međutim, ovakvi su susreti zaista vrijedni, ovakve su razmjene zaista vrijedne. Obično pljušte pitanja, pljušte komentari, rađaju se nove ideje. Tako, eto, tu smo. Naši su kontakti poznati i radimo dalje. Eto, hvala svima na sudjelovanju. Grazie Margareta. Eri do la parola. Hvala svima. Hvala.